Evo, na početku u uvodnom dijelu ministar nam je održao jedno lijepo predavanje koje je lijepo bilo za slušati, ali istina je negdje sasvim druga. Ja ću početi sa dva citata iz programa Vlade Republike Hrvatske koje su na 32. i na 33. stranici programa Vlade za mandatno razdoblje 2011. i 2015. godinu. To je bio ujedno i program Kukuriku koalicije. I u tim citatima se kaže: Hrvatskoj treba socijalno odgovorno društvo u kojem radnik nije roba i kojem su rad i solidarnost visoko na ljestvici društvene vrijednosti. I drugi citat: radnička participacija i suodlučivanje kao oblik partnerstva rada i kapitala jamči pravičnost uzajamnih odluka, socijalni dijalog, sigurnost rada i motivacije za rad. To je ono što piše u programu Vlade i to je ono što je ova Kukuriku koalicija govorila kada je i određeni dio glasača se odlučilo da im dade glas. I sada postavljamo si pitanje, da li ovim zakonom gradimo socijalno odgovorno društvo? Hrvatski laburisti tvrde da ne. Da li jamčimo pravičnost uzajamnih odluka, socijalni dijalog, sigurnost rada i motivaciju? Ne. Ovim zakonom uzimamo prava radnika i ukidamo ta prava. Da li ovim zakonom podižemo motivaciju za rad? Ne, jer nitko kome se nasilno oduzme neko pravo ne može biti motiviran za rad. Da li radnici imaju više išta drugo dobroga se nadati od ove Vlade? Poslije ovoga ja mislim da sigurno ne. Što se radi ovim zakonom? Vlada praktično vrši nasilje nad slobodom kolektivnog pregovaranja koja je zajamčena međunarodnim konvencijama o radu. Ovim zakonom nasilno se uzima prava radnika ugovorena u kolektivnom ugovoru. To je jedno područje kad govorimo posljedice koje izaziva zakon trenutno na postojeća kolektivna ugovora. Ali osnovno je pitanje koju poruku Vlada Republike Hrvatske šalje poslodavcima s ovim zakonom. Poruka bi trebala glasiti ovako: ne trebaju nam kolektivni ugovori i vi ih stavite van snage ako želite smanjiti prava radnika. Jer mi to ovako radimo. Ne trebaju vam sindikati, ignorirajte ih. Jer i mi to ovako radimo. Što će vam socijalni dijalog sa sindikatima, samo se sa njima gubite vrijeme. Sami odredite prava radnicima onako kako mislite da je to najbolje. Radnici su tu da rade i šute, jer ako se imalo i pobune, uzmite im još više ako imate šta uzeti. Radnici po ovome ipak su roba i ova država sve manje socijalna država i tu upravo zahvaljujući takozvanom socijaldemokratskim zakonima koje nam ova Vlada nudi. Ako radnik digne glavu, onda mu se kaže: na zavodu ima preko 350 tisuća nezaposlenih koji su spremni raditi za mrvice jer su sve praktično izgubili su sreću i sklad u obitelji, izgubili su svoje dostojanstvo, a u kontejnerima se još nešto može naći. Nadu za budućnost baš i nemaju. Ova Vlada u biti samo glumi socijalni dijalog jer njega u stvari nema. Nema istinskog iskrenog socijalnog razgovora sa socijalnim partnerima. Tu su praktično na dijelu samo ucjene. Sve se svodi na ono uzmi ili ostavi. Možemo razgovarati, ali bit će onako kako smo mi to zamislili. Da li je to socijalni dijalog? Sigurno nije. Za socijalni dijalog treba puno više. Bez njega u ovoj zemlji nećemo izaći iz krize.
To nam je pokazala i povijest da jedino socijalnim dijalogom, jedino dogovorom sa socijalnim partnerima i uspješno se mogu prevladati određene krize. Zašto to kažem? Pa ova Vlada čak nije našla ni za shodno da ovaj zakon stavi na sjednicu Gospodarsko-socijalnog vijeća, da u njemu raspravi sa socijalnim partnerima, čuje i druga mišljenja, vidi i čuje da li on može izazvati neke druge ove posljedice i koje posljedice bi se mogle praktično desiti. Što će se desiti kada je u pitanju primjena ovakvog zakona o proračunu i kada se ostvari ona slika koju sam govorio po nekakvoj inerciji, kada se počnu ponašati poslodavci da počinju umanjivati prava radnika, jer evo Vlada to može, zašto ne bi i mi onda mogli. Koliko štete mogu izazvati valovi štrajka? Koliko će smanjiti plaće se u gospodarstvu i određena materijalna prava i temeljem toga kupovna moć građana? Koliko ćemo dalje srljati u siromaštvo? Da li ona stopa od 20% siromašnih u Hrvatskoj će se produbiti i dalje? Koliko će biti manji efekt kroz poreze i priraze ako se ostvari ovo razmišljanje o kojem govori? Jer kolektivnih ugovora ne treba, ne treba socijalnog dijaloga i onda izvolite gospodo poslodavci, vi ste na potezu. To praktično ovu Vladu ne zanima, na sceni je uništavanje sindikata koji je praktično počeo sa mijenjanjem zakona o kriterijima sudjelovanja u tripartitnim tijelima i reprezentativnosti za kolektivne ugovore kojim su nasilno ukinuti, ponovo govorim, članci iz Zakona o radu, članak 253 i članak 254, iako je na 718 tisuća potpisa dati su i potpisi i premijera, a i velikog broja ljudi iz ove koalicije. Jedine uspješne mjere koje su do sada ova Vlada napravila je smanjivanjem prava i opterećivanjem građana. Na scenu praktično stupa neoliberalni kapitalizam kojem ova Vlada itekako nastoji pogodovati. Radnici mogu očekivati daljnje smanjivanja prava izmjenama zakona o radu koje zagovara ova Vlada. Ministar je ovdje naznačio, je, pregovori će biti, ali kakvi će ti pregovori biti? Pregovori će biti jer Vlada si je već zacrtala planove. Ukidanje plaćene stanke za gablec od pola sata. Neće to više biti plaćeno, znači manja plaća ako će se smanjiti sat ili manja nadnica za dnevni efekt rada. Produženje preraspodjele radnog vremena. Ona treba biti dulje i treba radnike što je moguće više iskoristiti da što je više rade, jer to ide u korist poslodavcima. Jeftinije otpuštanje radnika, manji otkazni rok i manje otpremnine. Nesposobnost za rad ili godišnji odmor da se računa u otkazni rok. Zasnivanje radnog odnosa na određeno vrijeme bez navođenja razloga za takav rad. To je ono što si zacrtala ova Vlada i to je ono što će ova Vlada krenuti sa pregovorima sa sindikatima u iduću godinu. Vlada je odredila gabarite, razgovarat će sa sindikatima, a onda će predložiti i donesti zakon. U čijem interesu, u čijem korist? Sigurno ne u interesu radnika, ali u interesu neoliberalnog kapitalizma itekako da. To je ono što radnici mogu očekivati od ove socijaldemokratske vlasti, a ja tvrdim da sigurno ne ništa dobro. Hvala. Hvala lijepa i vama poštovani zastupniče. Imate jednu repliku, to je replika poštovane zastupnice Tatjane Šimac-Bonačić. Izvolite poštovana zastupnice. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Pa kolega Tušek,
Meni je jasno da ne morate biti zadovoljni sa situacijom zbog sve većeg broja nezaposlenih, ne morate biti zadovoljni sa gospodarskom situacijom i to vas razumijem, ali ne mogu shvatiti da možete reći da ova Vlada nije socijalna, odnosno ono što ste citirali iz našeg programa da je to suprotno našim nastojanjima. Pa upravo suprotno, jer ova Vlada pokazuje odgovornost. Nije se zadužila da bi se dalje kupovao socijalni mir, nego postupa onako kako mora. Tražiti se može kad se ima. Međutim, neodgovorno je da su se kolektivni ugovori takvi potpisivali i granski 2011. godine. To je neodgovorna Vlada. Ovim načinom što se radi se pokazuje da smo i socijalni i da smo odgovorni. Hvala lijepo. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Zlatko Tušak. Izvolite, ispričavam se svima. Hvala predsjedniče. Pa kolegice, kad govorimo o socijalnom dijalogu, kad govorimo o kolektivnim ugovorima, onda je jasno da to treba biti predmet bipartitnog razgovora između socijalnih partnera. On ponekad može biti i težak, može ponekad biti iscrpljujući, on ponekad može se služiti argumentima i neargumentima, on može ponekad izazvati do određenih štrajkova i do određenih posljedica, ali to je u biti socijalni dijalog. To je pitanje odgovornosti kad govorimo o socijaldemokraciji i kad govorimo o interesima radnika. To je znači uvažavanje i onu drugu stranu. Sa ovim zakonom ni najmanje se ne uvažava ona druga strana, nego sa ovim zakonom naprasno se ukidaju određena prava iz kolektivnog ugovora, suspendiraju se određena prava iz kolektivnih ugovora i to su one stvari o kojima sam govorio kada govorimo da će takvim primjerom se potaknuti i određeni poslodavci u gospodarstvu koji će ići u tom pravcu smanjivanje prava radnika, a posljedice takvih smanjivanja prava radnika tek ćemo vidjeti u budućnosti i efekte do kojeg će to donesti. Hvala.